U ovoj jednoj kulturami pogledajte. U općini Dubravica održano je obilježavanje 120 godina orkestra Rozga. Tradicionalno, orkestar je povodom obljetnice okupljene počastio slavljeničkim koncertom. Predstava Samo što nije, adrenalin na visokoj razini, djeca spremna za pozornicu, a kamere televizije Zapad sve pomno prate. U velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta u Zaprešiću održana je premijera Kradljivice ključeva. Dalmatino je održao koncert u Zaprešiću. Vani je bilo 35 Celzijevih stupnjeva, ali momci su stvorili doista odlično raspoloženje. Obilježio je svoju veliku obljetnicu, 120 godina postojanja. Predsjednica Puhačkog orkestra kao i načelnik općine nisu krili svoj ponos kao ni zadovoljstvo ovom velikom obljetnicom. Još uvijek tako, kako vidite, sam uzbuđena i imam vremu i dalje, iako se vidim već 15 godina. Skupili smo se tu na ovoj kućini zbog 120. obljetnice Puhačkog orkestra Rozga i da to slavimo svečano jer mislim da takva tradicija. Mali ljudi koji to prenose. Obilježava naš Puhački orkestar 120 godina postojanja. Dakle, to je praznik limene glazbe na području naše općine. Pošto znate da smo mi po tome poznati, jedna smo od rijetkih općina na ovom području koja ima toliko svirača na limenim instrumentima. Limena glazba je naš znak. Dakle, evo, Puhački orkestar Rozga ima jednu dugu tradiciju, ima puno iza sebe dobrih rezultata, što nas posebno veseli i što mi naravno podržavamo i podržavat ćemo u buduće. Orkestar je živi organizam i traje 120 godina. Koliko je tu uopće, znaš, to je 6-7 generacija, ko zna koliko stotina. Da, generacija, ja sam rekla, puno odricanja. I onih članova bez funkcija, i svog slobodnog vremena, gotovo mislim da je danas ovo vrijeme dakle izazovno, postoji i nama izazovno. Ali nekako se trudiš, to voliš, ako imaš volju za tim, tako da je. Kad vidimo listu gostova i danas stvarno se ne ježiš od nekih ljudi. Da, je, slažem se i evo, mogu svoje ime reći, a vjerojatno i ostalo da su zadnje 30 godina je tokom gosti bilo kod nas aktivača i glumaca, da baš što. Možemo biti ponosni. Možeš reći, baš da se super. Da, da su se odazvali uopće u ovom malu sredinu. To je čovjek, ko da me slonovi nose. Ljudi su sjećali svojim stari pjesama, kakva je suradnja sa Puhačkim orkestrom? Vrlo jednostavna i prirodna, a zvali mi Dragici, mi smo se to lako dogovorili, tako da. Drago mi da mogu podržati ovakvu važnu obljetnicu. A mogla bi biti glava i slava u svakome društvu, jedina dama, uvijek uz nekoga, nikada sama. Jer ja sam To je javna veza, to svi znaju, da je moja mama rodom iz Rozge, iz Bobovca Rozgonskog. I ja već dugo godina surađujem sa Puhačkim orkestrom jer su oni dobri, zato oni su odlični i oni sviraju i moje pjesme i ja pratim njihov napredak i obnavljanje i mladu generaciju i lijepe božićne koncerte u crkvi. Tako da sam evo vezana uz taj orkestar, ja sam i gost na njihovom albumu, na njihovom CD-u i stvarno je fantastično što su oni
120 godina oni postoje, to je velika rijetkost. I ja im želim još toliko, najmanje. Veselo, veselo Zagorci, veseli narodi, mi smo svi, mi se znamo veseliti, dobre ste Boži. Starija skupina polaznika Zaprešićkog kazališta za djecu i mlade ove sezone pripremila je kazališnu predstavu Kradljivica ključeva. Iza polaznice Eva Marije već su godine iskustva na daskama. Znači u ovom zambu si friško ili? Pa od ove godine, da. Tvoja uloga je ovakva, će već ovako lijepo našpintana. Evo ja sam gospodarica vrata koje treba otključati i ja i ova djevojčica ovdje imamo glavne uloge. Ja sam druga glavna uloga Agata. Ja pokušavam ukrast i ukrašću ključ koji će otvoriti vrata i dalje neću otkrivati. Ti si neka dobrica sigurno. Da, jesam, dobrica sam. Ja sam iz ovoj predstavi, ali sam Rinja koja je pokušavala otvoriti isto. Mami mi je rekli na vrata i čak sam ključ zaključila. Voditeljica ove kazališne družine svoje polaznike već prije izvedbe nazvala je malim herojima. Mi smo bili vrlo onako revni na probama, trudili se, stvarali zajedno i evo sad s Žitkom idemo istrčati tu trku. U ime klustruma veličanstvenog grada 1000 vrata i zavinutih hodnika, ja Lampica 276 objavljam sljedeće vijesti. I što su vijesti? U sjeveroistočnom hodniku je bila pukotina u stropu, ali su brzo zakrpali, nije bilo nikakve, ali nikakve štete. Predstava se publici svidjela, a sad se nešto sprema i za ljeto. Za ljeto se sprema jedna radionica, to je ljetna radionica koju ćemo održati u Novom Vinodolskom u trajanju od 7 dana. Tamo ćemo isto također u gostovanju u različitim gradovima izvesti neke naše predstave. Znači da kazališne fijake tijekom ljeta nema. Radi se puno parom. Radno ljeto, ali nek je radno i nek se stvara. Još samo nekoliko riječi o predstavi Kradljivica ključeva. Kao što smo već čuli iz usta samih glumica, radi se o jednoj važnoj potrazi za čarobnim ključićem koji otvara zabranjena vrata. A sad što se krije za zabranjenih vrata, to je sada nešto što ćemo otkriti ovom predstavom. Zapravo se radi o traganju za smislom života, odgovoru na ono vječno pitanje što je ljubav i kako osjetiti taj osjećaj pripadnosti, privrženosti kada osjetimo ljubav. Kradljivica ključeva održana je u Pučkom otvorenom učilištu u Zaprešiću. Suvremena je to bajka osječke dramaturginje u kojoj su se mladi glumci odlično snašli. Sama si očitno da nije u redu. E pa puno stvari nije. Svima koji su došli na koncert Dalmatina u Zaprešiću bilo je lipo, ali i vruće. Ipak i vi Zdravku to odgovara. Malo smo se ocijedili, malo smo smršavili i to nam itekako paš. Bio jedan prekrasan koncert. Ja nemam negativnih primjedbi. Ja sam zadovoljan i temperaturom, i prostorom, i publikom, i pjesmama, i organizacijom. Nemam primjedbi negativnih. Samo pohvale za Zaprešićane i Zaprešićke, djevojke, cure, žene, majke. Dalmatino! Momci nisu naviknuti na sviranje u zatvorenom prostoru, kao što je onaj Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić, pogotovo ne na ovakvoj temperaturi. Ipak, ljudi su se digli na noge i pokazali da vole Dalmatinove hitove. Se kiša. Tako je, to je bitan jedan detalj, očekivala se kiša i to je jedan od razloga zašto smo išli u zatvoreni prostor. A čujte, i tekako godi umjetnički raspoloženi ljudima, kao što smo mi, jel, ako to tako možemo reći, i tekako godi da ljudi znaju te pisme, znači da su im drage, znači da ih vole. Znači da smo tu emociju pogodili i podijelili sa publikom koja to sluša. Godine koje su iza nas bile su teške za glazbenike. Sad su se otvorile nove prilike, pa i Dalmatino ovo ljeto ima ispunjeno. Mi smo prepunjeni i iduće ljeto. Ove godine nema slobodnog dana ako ćemo moći svirati cijelu zimu. Nadamo se tome, ne samo za nas, nadamo se za sve naše kolege, za sve ljude. Ne samo da ćemo normalno živjeti, nego da ćemo moći normalno i raditi. Nakon izvjesnog vremena, a zahvaljujući ovom poznatom sastavu, Pučko otvoreno učilište Zaprešić bilo je krcato. Nije baš nakon dugo vremena, ali kako je prestala korona, dvorana je svakim danom sve tjesnija za silnu publiku koja
želi ovdje doći i pratiti naše programe. Glazbenicima je tijekom proteklih dviju godina bilo vrlo teško, osobito momcima iz Dalmatina koji nemaju naviku bivanja u kući i stalno su u akciji. Čini se da je to sad ipak iza njih. U nastavku donosimo. Od 27. lipnja do 3. srpnja u muzeju Matija Skurjeni otvorena je izložba umjetničkih radova članova Udruge umirovljenika grada Zaprešića. Autori su umirovljenici koji su pohađali kreativne radionice u sklopu projekta Aktivan i uključen. U Novim Dvorima održana je redom druga ljetna škola Zaprešić djeci. U filmskoj, dramskoj, likovnoj i glazbenoj radionici više od 50 polaznika tijekom tjedan dana stvaralo je, glumilo, snimalo i maštalo. Jazovka je poznata kao mjesto gdje su partizani vršili masovna ubojstva Hrvata tijekom i nakon završetka Drugog svjetskog rata. U Zaprešiću je predstavljena knjiga Mladena Kuke, čovjeka koji je jamu otkrio. Proljetno ruho manifestacije Dani Jelačića ponudilo je zabavne radionice i sadržaje za najmlađe te sjajne koncerte na otvorenom prostoru. Nakon što prvog dana cinkuši zbog nevremena nisu mogli nastupiti, posjetitelje željne zabavne glazbe u Nove Dvore privukao je koncert The Frajli. Održano je otvorenje izložbe radova članova Udruge umirovljenika grada Zaprešića. S velikim veseljem pozvali su u muzej Matija Skurjeni. Izuzetno mi je drago da večeras imamo čas otvoriti izložbu umjetničkih radova naših sugrađana umirovljenika koji su radili na likovnim radionicama u sklopu projekta koji je sufinanciran od strane Europske unije i našeg grada Zaprešića. Projekt Aktivan i uključen program je koji potiče aktivno starenje na području grada Zaprešića. Financira ga Europska unija iz Europskog socijalnog fonda, a u partnerstvu je s gradom Zaprešićem, Centrom za mlade Zaprešić i Nacionalnom zakladom za razvoj civilnog društva. S veseljem vas sve pozdravljam, jako mi je drago da ste došli u tako velikom broju, zato što je cilj ove izložbe inspirirati, da nastavite raditi ovakve predivne radove, značajne radove, da se nastavite baviti kojom god umjetnošću se želite baviti, svi ste umjetnici. Nositelj projekta je Udruga umirovljenika grada Zaprešića. Ukupna je vrijednost projekta 1.887.424 kune, a iznos potpore europskih strukturnih i investicijskih fondova 1.604.310 kuna i 4 lipe. Ovim našim umjetnicima želim još barem 100 godina ovakvog umjetničkog rada, jer iz ovoga se vidi da to izlazi život. To je toliko svježine, toliko ljepote u tim radovima da ja sam bio oduševljen kad sam vidio. Stvarno mi nije žao ni jednog trenutka, ni jedne sekunde koje sam potrošio, uložio u ovaj projekt. Eto, mislim da smo postigli barem jedan dio cilja. A tek smo na pola puta. Još nas očekuje godinu dana radionica i ja mislim da iza toga kad napravimo jednu izložbu, da će nam sva tri kata trebati. Kao stručni dio svoj komentar dala je sama voditeljica projekta Radionice Gline. Ta lokalna zaljubljenica u keramiku između ostalog je govorila o načinu izrade. Polaznici su koristili sve zapravo osnovne tehnike ručne izrade keramike. Osim što su modelirali predmete, oni su ih i obrađivali, te glazirali, znači baš su od komada gline do komada keramike odradili cijeli proces sami i do kraja. Veselim se da ćemo i u buduće surađivati u dijeljenju ljubavi prema glini. Umirovljenicima radionice u sklopu projekta Aktivan i uključen puno znače. Baš je lijepo raditi i uživati u tome, a ja stvarno to radim. Dugo godina ste već ili ono od mirovine? Pa uvijek sam ja nešto crtala, nešto pokušavala sa glinom, ali ovo me nekako najviše privuklo. Razdoblje je provedbe projekta od 15. listopada 2020. do 15. lipnja 2023. godine. Ravnatelju i kustosu muzeja Matija Skurjeni velika je čast što je mogao likovno postaviti radove koji su u muzeju izloženi do 3. srpnja. Ti se uvijek vidiš da ti neko krade. Ma kad ti kažem. Ma kad ti kažem.
I sad ti ma i odeš. Ljetna škola u Zaprešiću pripremila je besplatne radionice namijenjene polaznicima starim 9 pa do 14 godina. Oni koji su se prijavili za sudjelovanje uživaju u radionicama koje se održavaju i počinju svakog dana u 9 sati i 30 minuta te traju do 11 sati i 30 minuta. Meni se ovdje jako sviđa, glumimo, igramo se, pjevamo, meni je super. Odlično. Predobro. Zbog čega? Lijepo se zabavljamo, glumimo, predstava mi je odlična i imamo predivnog voditelja. Meni je ovdje super zato što glumimo, igramo se, odabrao sam dramsko zato što volim biti na pozornici. U nedjelju šta mogu gledatelji koji dođu pogledat vas očekivati od vaše predstave? Da ćemo se ja i ona puno svađati. Da će biti presmišna. Biće zabavna i vjerojatno će mi se sviđati jako. Meni je odlično, ja sam već onako davno htjela glumit, pa mi se dobro ukazala prilika pa sam se tu opisala. A imamo i super voditelja. I za pitanje? Pa lijepo mi je u Novim Dvorima i volim glumit. I imamo super voditelja. Prvo sam što imamo ovako dobrog voditelja. Odvijek sam voljela glumiti i jako bi voljela biti glumica kad narastam. Polaznici su već skoro naučili svoj tekst na pamet. Još je ovo jedno ljeto u Novim Dvorima, bogato radionicama koje zaokupljaju djecu. I ovo ljeto nastavljamo sa prošlogodišnjom ljetnom školom Zaprešić djeci, koja je osmišljena tako da se provode radionice za djecu. Postoje 4 radionice, to su filmska, dramska, glazbena i likovna. I zapravo kroz tjedan dana se u ljetnoj školi stvaraju radovi s kojima ćemo nastupiti zadnji dan, odnosno koje ćemo prikazati, s kojima ćemo nastupiti zadnji dan ljetne škole, a to je u nedjelju. Dakle, u likovnoj radionici se stvaraju likovni radovi i u nedjelju će biti prikazana izložba tih radova. U dramskoj se stvara predstava s kojom će djeca nastupiti u nedjelju, glazbena nam priprema mini koncert i filmska priprema film. Sve je priredio grad Zaprešić. U Novim Dvorima ovog tjedna aktivni su i mladi i stari. Dok umirovljenici imaju izložbu u muzeju Matija Skurijeni, djeca sudjeluju u raznim radionicama. Što su oni naučili i stvorili, bit će prikazano u vršilnici po završetku ljetne škole. Sa zadovoljstvom mogu reći da po drugu godinu za redom organiziramo za naše učenike, prije svega osnovnih škola, radionice, to su sekcije glumačke, dramske, filmska, likovna i glazbena. U našim Novim Dvorima, u ovom prekrasnom zdanju vršilnice i eksterijeru, djeca su sve ove dane nakon nastavne godine imale prilike raditi sa stručnjacima u tim područjima i mi ćemo u nedjelju vidjeti kakav je outcome onoga što su oni učinili i radili tijekom ovih dana. Mislim da smo im time oplemenili njihovo slobodno vrijeme nakon nastavne godine i evo, drago mi je da smo još na jedan način oživili naše Nove Dvore. Da su radionice pun pogodak pokazuje vrlo velik odaziv djece. Prema podacima, između 50 i 100 polaznika prošlo je 4 sekcijama. Nažalost, hrvatska povijest protkana je užasnim stradavanjima hrvatskog naroda, od kojih su neka od najgorih zabilježena tijekom te nakon Drugog svjetskog rata. Jedno od mjesta koje je postalo simbol tih nevinih žrtava upravo je jama Jazovka na Žumberku. Nju je nakon dugo godina traganja pronašao Mladen Kuka 1989. godine. 29. siječnja te 89. godine, tad smo imali dovoljno opreme, spustili smo se dole i ono što smo imali prilike vidjeti, to je nešto bilo jezivo, stravično je to bilo. Mislim, to uopće ispada ko da ste na nekome, ne znam, mjestu, onako halucinantnome, gdje uopće vam to nije jasno. Kasnije to prvo se je kretalo sa postavkom da je 447 bilo ubijenih, a nakon toga je bila ekshumacija 2020. godine kada se je pokazalo da je minimalni broj 814 pobijenih ljudi.
Još tužnije od svega je da se po pitanju ovog mjesta stradavanja ništa nije učinilo do dolaska ministra Medveda, koji je s ovom temom bio vrlo senzibiliziran i dao si mnogo truda, pogotovo oko pokretanja same ekshumacije žrtava. Ono što je tragično, to je da preko 30 godina od mog otkrića niti jedan premijer, niti jedan predsjednik države nikada nije došao, niti zapalio sveću, niti položio svoj vijenac. To su uvijek bili neki pročelnici, zamjenici i ljudi koji nisu bili prvi politički ešalon, a nalazi se samo na sat vremena od Zagreba. Što znači da u svakoj normalnoj situaciji ili u nekakvom normalnom vodstvu države bi ljudi od takvog mjesta napravili sigurno jedno svetište. Žrtve su uglavnom bili ranjenici, medicinsko osoblje i časne sestre koje su pripadnici Jugoslavenske armije prisilno odveli iz zagrebačkih bolnica 1945. godine. Kada se radila ta ekshumacija gdje sam radio, bio kao savjetnik zamoljen da kao čovjek koji ima dosta dobre spoznaje o tome mjestu, onda tu je bilo svakakvih predmeta, tu je bilo štaka, tu je bilo rekvizita kao pajser, recimo s čime su ih ubijali bili. Tu je bilo noćna posuda, što potvrđuje onu priču da su gore završili svoj životni put i bolesnici sa Svetoga Duha, da su njih isto odvozili gore, bili u nosilima i da su ih žive bacali bili u tuja. Kuka je najponosniji na to što je na neki način uspio, prema svome mišljenju, omogućiti spokoj dušama poginulih. Kad je bila 30. godišnjica mojeg otkrića i Zoke, sam sa svojim prijateljom, velečasnim Ivanom Lučakom, inače župnikom Župe Krašić, spustio se ponovo dole i dole smo izvršili molitveni obred. Tako da smo onda opet napravili jednu stvar tako da, eto, i konačno bio je prvi svećenik, a ostaće i zadnji svećenik koji je nad tim ovozemaljskim posmrtnim ostacima i napravio molitveni obred, i to upravo na mjestu gdje su oni i skončili svoje živote. Do sada je ukupno ekshumirano 814 kostura žrtava, a u blizini Jazovke traži se i lokacija navodne druge rupe koja krije još tko zna koliko nevinih žrtava. Koncerti na otvorenom u Zaprešićkim Novim Dvorima privlače sve više posjetitelja te se pokazuju kao pun pogodak za publiku, što se vidjelo i za vrijeme trajanja koncerta De Frajli. Veselo je, živo je, vidim da su i Zaprešćani, a i naši gosti kojih je jako puno, puno posjetitelja izvan Zaprešića, jako sretni, zadovoljni. Ja bih rekao da su ovi Dani Jelačića u proljetnom izdanju, pa pun pogodak. Još nas jučer nije onako omelo ono ružno vrijeme, krenuli bi jučer sa cinkušima, ali Bože moj, evo danas su Frajle s jajnim koncertom otvorili Dane Jelačića. Novosadske De Frajle držale su zaprešićku publiku nasmijanom i raspjevanom za vrijeme čitavog trajanja koncerta. Frajle su otvorene, pa ja bih rekao da onako pogađaju ritam i bilo svih generacija, što je vrlo bitno, i napravile su evo pravi štimung, odličnu zabavu ovdje u Novim Dvorima. Ipak Jelačić i Novi Sad. Točno, sjajna poveznica. Frajle iz Novog Sada, Ban Jelačić je rođen u Petrovaradinu, prekrasnom Petrovaradinu. Ovdje živio, ovdje mu je i grobnica, i sjajna poveznica. Evo, Frajle su danas ovdje kod Bana Jelačića i zajedno Zaprešćani s njima i naši posjetitelji uživaju. U posljednje vrijeme u Novim Dvorima je pregršt zbivanja i koncerata, te su oni prodisali punim plućima. Ova lokacija bila je jedan od glavnih razloga zbog kojeg će u srpnju uz mnoge druge ovdje nastupiti svjetski poznati talijanski popoperni trio Il Volo. 7. srpnja upisali smo se na europsku turneju poznatog opernog pop trija talijanskog, svjetski poznatog Il Volo, koji dolazi ovdje u Zaprešić. Sofija, Bukurešt, Barcelona, Frankfurt, Verona i pazite Zaprešić. U njihovoj turneji to je nešto što ne mogu platiti zapravo nikakvi novci. Ono što je dovelo Il Volo je naš trud, pregovori, ali isto tako prvenstveno ova sjajna lokacija i Novi Dvori koje su bogatstvo, koje vjerujem da počinjemo sada onako pravo cijeniti, pa ja ću reći i turistički iskorištavati, što je prava riječ kada govorimo o turizmu. Zavodljive i razigrane melodije De Frajli te opuštena interakcija s publikom obilježila je večer, a nasmijana lica jasno su ocrtavala da su ovakvi sadržaji ono što treba ljudima i Novim Dvorima.